Dobro jutro. Danas radimo juho od krumpira s mladim kukuruzom i sirom. Za to nam je potrebno krumpir, naribani sir gauda, mlijeko, vrhnje za kuhanje, brašno, suho bijelo vino, maslac, luk, kruh i kukuruz šećerac. Krumpir smo ogulili i narezali na kockice. Kruhu smo skinuli koru i narezali ga također na kockice. Luk smo nasjeckali. Sada u tavu ulijemo malo maslinovog ulja. Dodamo kockice kruha. I kratko ih pržimo sa svih strana dok ne dobe lijepu zlatnu smeđu boju. Pržene kockice kruha sada izvadimo na stranu, na kuhinski papir, da upije eventualno višak masnoće. Iznad vatre stavimo novu tavu. U njoj rastopimo maslac, dodamo sjeckani luk, malo ga posolimo i na lagane vatri pržimo dok ne omekša. Zatim u lonac dodamo kockice krumpira. I njih pržimo još minutu dvije. Sada ulijemo suho bijelo vino. I kratko kuhamo dok vino na pola ne ispari. Sada krumpir posipamo sa malo brašna. Izmiješamo sastojke, te stalno miješajući kuhačom, malo po malo, ulijevamo mlijeko, pazeći da ne ostanu grudice. Začinimo sa malo soli i pričekamo da zavri. Ulijemo i vrhnje za kuhanje i ponovo stalno miješajući malo pomalo dodajemo naribani sir dok se sasvim ne rastopi. Smanjimo vatru i na kraju dodamo kukuruz šećerac i povremeno miješajući sve zajedno kuhamo još 2-3 minute. Juha je gotova i možemo je poslužiti. Po juhi stavimo nekoliko kockica prženog kruha. Ukrasimo sa još malo svježih peršina i uz ovo jelo preporučam bijelo vino Chardonnay. I to je to! Dobar tek!